Klinci, klinceze, sportaši, sportašice, školarci. Dobrodošli u online vježbaonicu, drugi trening. Nika, Karla. Danas ćemo pokazati 4 vježbe. Prije svakog treninga, prije svake aktivnosti, dobro se zagrite, dobro se razgibajte. Naše 4 vježbe kreću u trajanju od 30 sekundi, dajte sve od sebe. A ako ste u treningu, pojačajte to na 40, 50, 60, pa do minute. Ili ako ste tek početnik, krenite postepeno, malo po malo. Prvu vježbu koju radimo je flapjack na način. Pokazat ću vam prvo lakšu verziju. Znači napravimo ruke, svaki puta ovo nam je kombinacija u skoku, a ovo nam je lakša verzija. 1, 2, osloni se na prste, jedna, druga strana. Radimo 30 sekundi. Recite svojim roditeljima, ukućanima, nek pripreme štopericu. Na 3, ja ću krenut, cure će se priključiti. 2, 1, 30 sekundi ispred nas. Diši, ideš odlično. Ajmo klinci, klinceze, pucite svoje roditelje da vježbaju s vama. Ovo svi mogu raditi. Samo ne odustaj, zdrav život postaje navika. Idemo fino, samo diši. Curel ide. Odlično. O, kako ćemo se lijepo zagrijati. I još si zapljeskat. Odlično. Znači 30 sekundi smo odradili. Sljedeću vježbu koju ćemo napraviti je vježba mountain climber. A to znači stanemo u poziciju upora. Cure, moje asistentice će stati počno. Spustimo se lagano dole i lagano ćemo, kao da trčimo u brdo, ćemo povlačiti koljena, prsa, leđa ravno. Ako vam je to malo teže, zadržite poziciju upora. Štoperica spremna na 3, cure spremne, 2 i bolje vam je. 3 spremni, normalno da jeste. Vrijeme, sad! Ajmo, 30 sekundi. Diši, ideš odlično. Samo radi. Prati 30 sekundi. Hajmo radi. Odlično. Naši 30 sekundi gotovo. Napravit ćemo vježbu sljedeću po broju 3 koja se zove swing. Širina stava, širina ramena. Sjednemo lagano na pete. Stavimo ruke na koljena. Zadržimo tu poziciju. Spojimo šake i kroz izdah. Samo se ispravimo ravno. Može? Sad imamo i okret. Hop, hop. Štoperice na 3, 2, cure. 1, može? I ajmo. Samo diši. Leđa ravno. Kroz izdah. Čujete ovo? To nije vlak. To je disanje. Kroz izdah. Sjedi na pete. Diši. Malo. Ideš odlično. Samo diši. Normalno smiješak. Odlično. Našu 4. vježbu koju ćemo napraviti sada je pljesak između ravnih nogu. Što znači maksimalno ćemo pokrenuti trbuh. Kroz izdah 1. Druga strana, nemojte previsoko da ne bi bilo susreta koljena i nosa. Na 3. Ja ću krenuti, cure će se priključiti. 2, 1, hop, ajmo. Diši, to. Ove strane, diši, sjeti trbuh, naprijed se lagano nagni. Ideš odlično. Opet pljesak, danas smo u pljesku. Na početku smo pljeskali, na kraju si plješćemo. Idemo fino. Još malo. Naši 30 sekundi je gotovo. Napravili smo. Bravo Nikša. Bravo Carlitos. 4 vježbe smo odradili po 30 sekundi. Ako smatrate da možete bolje, da možete više, napravite 2 do 3 kruga. Challenge. Lijepi pozdrav sa našeg drugog treninga. I zapamtite, nikad ne odustajte. Ćao!